Zova kao prirodni lijek čisti organizam i podiže imunitet. Dobro prepoznatljivi mirisni cvjetovi zove beru se po lijepom i sunčanom vremenu na početku faze cvjetanja. Od druge polovine maja do prve polovine juna zova ili bazga koristi se kao lijek za mnoge zdravstvene tegobe. Saznajte u nastavku videa za šta je dobra zova i kako se upotrebljava. Čaj od zovi uključuje jačanje imunološkog sistema, čišćenje tijela, poboljšavanje vida, ubrzavanje metabolizma, djeluje protiv kašlja, smanjuje upale, zaštita je od hroničnih bolesti, pomaže procesu ozdravljenja, potiče probavu i uklanjanje hronične boli. Čaj od zove također dolazi s niz nuspojava, uključujući mučninu, proljev, povraćanje i pogoršanje autoimunih bolesti. Zova je u našim krajevima dobro poznata i cijenjena ljekovita biljka koja se stoljećima koristi u prirodnoj medicini. U posljednjih 20 godina naučna zajednica provodi velika istraživanja koja potvrđuju ta brojna ljekovita svojstva. Zova je biljka specifičnog mirisa i oblika cvjetova. Usto upotrebljava se kao lijek za razne tegobe. Pri sakupljanju vodite računa da odsjecate cijele cvjetove zajedno sa petljikama, zatim ih sušite u tankom sloju na promahi uz češća prevrtanja. Ako cvijet u kojem slučaju promijeni boju, onda nije upotrebljiv. Svi dijelovi zove, i korijen, i cvijet, i plod, čuvaju zdravlje i vitalnost, pa nije loše da je ima u svakoj kući. Zova kao lijek. Branje zove. Cvijet zove se bere kada je sunčano vrijeme, na početku faze cvjetanja, to jest od druge polovine maja do prve polovine juna. Dakle, beru se samo oni potpuno rascvjetani, sa žutim, slatkastim prahom. Pazite gdje berete zovu. Zagađena mjesta i kanali nikako nisu dobra opcija. Potrudite se da pronađete onečišćen grm ove mirisne i ljekovite majske ljepotice. Ljekovitost zove. Bobice imaju najveću količinu vitamina B, koji je važan za jačanje nerava, puno vitamina C i rijedak mineral selen, kojeg u prirodi inače ima samo u tragovima. Ljekovitost cvijeta zove. Ljekovitost cvijeta zove se ogleda u njenoj širokoj lepezi djelovanja na organizam. Naime, koristi se kod prehlade, za ispiranje usta i grla, sastojak je čaja za čišćenje i čaja za znojenje. U narodnoj medicini je veoma često upotrebljiva za liječenje svih bolesti kod prehlade organa za mokrenje i disanje, kao i sredstvo za dobijanje mlijeka kod porodilja. Stimuliše rad znojnih žlijezda. Recept za sirup i čaj. Mladi izdanci i mladi listovi beru se u proljeće, cvjetovi za vrijeme cvjetanja u maju i junu, plodovi nakon dozrijevanja, a kora od februara do novembra. Ukus cvjetova je gorkast i aromatičan zbog sastojaka koje sadrži. Posjeduje etarsko ulje u kome se nalazi čak 40 važnih sastojaka, flavonoidi, glikozidi, hlorogenska kiselina, sluz, tanini, pektini i tako dalje. Cvijet zove kao lijek. U plodu su prisutni glikozidi, tanini, šećer, voćne kiseline, vitamin C, malo etarskog ulja. Sličnog sastava su i listovi, dok su svi dijelovi bogati mineralima, gvožđem, natrijumom, kalijumom i njihovim solima. Cvijet zove kao lijek koristi se kod groznice, stimuliše rad znojnih žlijezda, gdje je u kombinaciji sa lipom posebno efikasan u snižavanju temperature.
Sa kantarionom se koristi protiv virusa gripa, virusa A i B, kao i protiv herpes simplex virusa. Od cvjetova se pripremaju ljekoviti čaj i sok. Sa druge strane, plod je odličan laksativ i sredstvo za pojačano mokrenje i znojenje. Djelotvoran je protiv neuralgije i išijasa. Svježi plodovi upotrebljavaju se za proljetno čišćenje organizma. Zovine bobice imaju najveći procenat vitamina B, koji je važan za jačanje nerava, dosta vitamina C, kao i mineral selen, koga u prirodi inače ima samo u tragovima. Ove bioaktivne supstance nalaze se u tamnoj boji ploda i višestruko su korisne za disajne puteve, rastvaraju šlajm, ublažavaju bol i poboljšavaju sposobnost filtriranja bronhija. Sok od zove vrlo uspješno sprječava i pušački kašalj. Boju zovi daje grupa antocijana koja inače ublažava reumatske tegobe. Sok od svježih bobica koristi se u liječenju neuralgije ličnog živca, za jačanje organizma, čišćenje krvi, umirenje trbušnih grčeva i crijevnih kolika, kao i za apetit. Čaj od listova i mladica pospješuje izlučivanje mokraće, nakupljene tečnosti u organizmu, čišćenje organizma, poboljšava kvalitet krvi i sprečava zatvor. Izvanredno je sredstvo i za čišćenje jetre, bubrega, pluća, želuca i crijeva. Čaj od zove. Čaj se priprema tako što se 7-8 listića zove prelije sa 2 decilitra ključali vode, a onda se kuha 5 do 8 minuta na tihoj vatri. Nakon toga se procijedi i u čaj doda kašičica meda. Pokazao se kao izuzetno sredstvo protiv nečiste kože i neprijatnog mirisa tijela, kao i kod liječenja gihta. Osim toga, smrvljene listove zove kao obloge narodna medicina preporučuje kod liječenja neuralgije lica i hemeroida. Čaj od cvjetova zove djelotvoran je u liječenju prehlade, bronhitisa, kašlja, gripa, početne upale pluća, teškog disanja, astme i kod reumatičnih bolesti. Zova se posebno preporučuje za preznojavanje kod visoke temperature. Čaj se priprema tako što se 2 kašičice cvijeta preliju sa 1/4 litra vode. Sve se kuha 10 minuta, zatim ostavi da ohladi, zatim procijedi. Čaj se pije tokom cijelog dana, gutljaj po gutljaj. Čaj od kore i grana i stabla odstranjuje poteškoće kod mokrenja, smetnje u radu bubrega i mokraćne bešike, pomaže i kod tvrde stolice. Napomenuti je važno da se sa korom ne smije pretjerivati, što znači da za šolju čaja treba uzeti ravnu kašičicu ovog sastojka. Uz to, u toku dana mogu da se popiju samo 1, a najviše 2 šoljice i to gutljaj po gutljaj u većim razmacima. Infuzija od zove kao lijek za bronhitis. Za liječenje bronhitisa, rubeole, reumatizma, kostobolje posebno se preporučuje infuzija od zove. Priprema se tako što se 1 kašika cvjetova stavi u 250 ml vrele vode da odstoji 3 minuta. Zatim se piju 3 šolje zaslađene medom ovog napitka dnevno i to uvijek poslije jela. Za infekcije očiju i upale nosne sluznice kod kihavca preporučuje se rastvor napravljen od cvjetova zove. Rastvor se sprema tako što se 50 grama cvjetova kuha 3 minuta u 1 litar vode, zatim ostavi da ostoji 10 minuta. Nakon toga se rastvor procijedi i ispiraju oči i nozdrve više puta u toku dana. Pripremanje osvježavajućeg sirupa od zove. Osim za čaj, ovi cvjetovi se mogu koristiti kao ukusna i zdrava hrana, tako što se umoči u tijesto za palačinke ili ispeku na vrelom ulju ili masti i pospu šećerom i cimetom. A svakako da nam je svima dobro poznat i osvježavajući sirup od zove, za čiju vam je izradu potrebno
40 komada cvjetova zove, 5 kesica limuntosa, 5 litara vode, 4 kg šećera. Potrebno je prokuhati vodu i šećer i ostaviti da se hladi. Nakon toga dodati limuntos sa cvjetovima zove i ostaviti da stoji 24 sahata. Povremeno promiješati, zatim procijediti kroz čistu gazu te sipati u suhe staklene boce.